Evo, prije svega hvala vam svima na dolasku. Jedna od najčešćih političkih izjava, da ne kažem floskula u Hrvata, je da nas čeka vruća politička jesen. Kakva će biti politički, ne znam, ali sudeći po ovim danima u kolovozu, vruća će svakako biti. Jer unatoč, pa i nekim mojim saborskim kolegama koji tvrde da to nije istina, govore o nekakvim harpovima ili slično, mislim da klimatske promjene svakog dana možemo osjetiti i na svojoj koži kad se prošetamo bilo kojim od hrvatskih gradova. Ali kada govorimo o političkoj jeseni, činjenice da će ona u Hrvatskoj, i to moram reći, nažalost, biti prije svega obilježena aferama. Aferama koje proizlaze iz HDZ-ovog neodgovornog i korumpiranog upravljanja ovom državom. Mi ni dan danas nemamo odgovora šta je bilo sa plinom u aferi Plin za cenu. I to se mora reći. I sa time moramo početi. I zato je naše pitanje koje ćemo danas ovdje postaviti Andreju Plenkoviću potpuno jasno. Druže, što si napravio? Svi oni koji su ovdje zapetljali stvari, oštetili HEP i hrvatske građane i dalje rade svoj posao kao da se ništa nije dogodilo. Milijunska šteta, nikakva odgovornost. I ako Prika Plenković misli da smo na ovo zaboravili, onda je jasna poruka, nismo. Ali veći problem od same direktne štete, ona je ogromna koja je nastala zbog ovoga, je što u hrvatskoj politici ne možemo razgovarati o bitnim stvarima. A u ovom trenutku, apsolutno najbitnija stvar je standard i dostojanstvo hrvatskih građana. Odnosno, kako će građani živjeti. Mi smo čitali u medijima da je Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje donio odluku o usklađenju mirovina i da je sa iznosom od 8,5% to najveće usklađenje do sada u Hrvatskoj. Ali ajmo postaviti pitanje zašto je tome tako. Pa zbog inflacije. Inflacije koja je od početka ove krize do danas, kada se kumulativno gleda, gotovo 24%. A u onom dijelu koji se tiče hrvatskih umirovljenika i svih drugih koji u Hrvatskoj imaju mala primanja i ovise prije svega o cijenama hrane, ta inflacija je daleko veća. Po podacima Državnog zavoda za statistiku, pojedini artikli, kao što su primjerice krumpir, koji čini velik dio prehrane, kruh ili jaja, rasli su od 60 pa čak preko 100%. Cijena krumpira je porasla duplo. Duplo! A u umirovljeničkoj košarici i košarici svih onih koji imaju primanja ispod prosjeka, cijena hrane je najvažnija stavka. I ako se mi hvalimo da je u 2 godine mirovina porasla 20%, a inflacija je bila veća od toga, inflacija hrane je još veća, onda je činjenica da su se realne vrijednosti tih mirovina i tih malih plaća u stvari smanjile. I ono što građani imaju je manje nego što su imali prije 2 ili 3 godine. I zato želimo da glavni fokus u razdoblju koje je pred nama, a to je jesen, to je razdoblje do izbora, bude na ekonomiji, odnosno na tome kako ćemo osigurati da hrvatski građani žive bolje. Po nama u SDP-u izbori bi trebali biti što prije. I očekujemo od vladajućih, i to je legitimno u demokratskom društvu, da kažu kada te izbore možemo očekivati. Samo jedna paralela. U Španjolskoj već sada znaju da ako se vlada ne uspije konstituirati, izbori će biti u siječnju sljedeće godine. Oni to znaju već sada. Mi u Hrvatskoj znamo samo do kada bi izbori morali biti. Želimo odmah i želimo da to bude što prije. Jer se ova vlada evidentno ne može nositi sa krizom. Sa krizom koju građani osjećaju svakoga dana u svom džepu. A u turističkoj sezoni to je bilo još izraženije. Dogodila se jedna potpuna segregacija hrvatskog društva na one koji imaju i na one koji nemaju. Prvo sam govorio o porastu cijena hrane. Porast cijena usluga u ugostiteljstvu je još porastao i više i tu inflacija preko 50%. Što to znači? To znači da prosječni hrvatski građanin praktički prije nego što će otići na piće,
ili u restoran na večeru mora razmisliti o dizanju kredita. Jer u protivnom upitno je da li se to može priuštiti. Hrvatski građani ne mogu otići na godišnji odmor, a i oni koji žive na moru ne mogu otići u centar grada da bi tamo si priuštili jednom ili dva put mjesečno kavu ili ne daj Bože kakav objed u restoranu. To je realnost u kojoj mi danas živimo. I to je ono čime se mi u SDP-u prije svega u jeseni, a onda u razdoblju do izbora koliko god ono bude, želimo baviti. Želimo staviti fokus ne samo na afere koje nam na dnevnoj bazi otimaju i medijski i svaki drugi prostor za političku raspravu, želimo staviti fokus na to kako osigurati da građani žive bolje. Od pitanja stanovanja do onoga što je najvažnije, a to je pitanje plaća i mirovina. Spomenuo sam usklađivanje, to nije dovoljno. Kao što nisu dovoljni više oni povremeni dodaci koji su se isplaćivali u COVID-u i u inflaciji. Proračun je po podacima koji su objavljeni na web stranicama Ministarstva financija imao porast poreznih prihoda u ovoj godini. Znači samo po onome što je do sada objavljeno od strane Ministarstva financija za četvrtinu. Ono što mi u SDP-u želimo, da se taj novac pravedno distribuira među hrvatskim građanima. Zato ćemo već sljedeći tjedan predstaviti sustavnu politiku kako osigurati prvi korak da naši umirovljenici mogu normalno živjeti. Ali ne sa povremenim dodacima koji ovise o političkoj volji trenutne vlade i približavanju parlamentarnih izbora, nego sustavno, dugoročno. HDZ je obećavao, kada je preuzimao vlast, da će prosječna mirovina narasti do 60% prosječne plaće. U tom trenutku bila je 42%. Po zadnjim podacima, po zadnjoj isplaćenoj mirovini, bila je na 37% prosječne plaće. Ne da nije došla do 60%, još je pala u odnosu na ono s čime su krenuli. Zato sljedeći tjedan predstavljamo politiku kako se boriti za umirovljenički standard, a nakon toga kako se boriti i za plaće u svim sektorima hrvatske ekonomije. I prije nego što predam riječ kolegi Dončiću, još samo jedna observacija. Plenković se prije dva tjedna probudio i napao trgovce zbog toga što su digli marže i što su digli profit. Zbog visokih cijena u Hrvatskoj. Da, točno. Trgovci u tome imaju veliku odgovornost. Ali prijatelju moj, ti si predsjednik vlade. Ti u svojim rukama imaš alat kojim se protiv toga ne možeš, nego moraš boriti. To je tvoj posao. Kukati pred kamerama sa pozicije predsjednika vlade, zemlje u kojoj građani ne mogu spojiti kraj s krajem, ne da je tragično. To je politički degutantno. I sada ću zamoliti kolegu Hajdaša Dončića da vam da samo par primjera što odgovorna vlada u ovom trenutku može aktivno napraviti kako bi se borila protiv inflacije, protiv porasta cijena najma stanova, protiv porasta cijena u dućanima i tako dalje. Siniša, izvolite. Hvala. Dobar dan svima. Cijene u zadnjih 7 godina porasle su sa 27%, u zadnjih 2 godine za 24%. Plaća 17%, realna mirovina 7%. Ono što je problem društva, dakle, svjedoci smo rastuće nejednakosti, su zapravo profitne marže. Dakle, koje su porasle, ne bi vjerovali, ali za 81%. Ponavljam, 81%. I one su glavni pokretač inflacije, koja nije jednaka za sve. Dakle, za umirovljenike nije inflacija kao za ostale članove hrvatskog društva. Ta inflacija je vjerojatno čak i preko 30%, jer najviše troše na hranu i na stanovanje. Što mi predlažemo? Dakle, mi predlažemo dvije brzinske mjere i jednu sustavnu dugoročnu. Dakle, prvo je, kao što su i Francuska, i Španjolska, i Portugal, i Kanada, definirale su i regulirale su
tržište najma. Dakle, to nije sramota. Dakle, država kroz regulacijske agencije treba regulirati tržište najma. Bez, reći ću, pravedne plaće, dostojanstvene plaće, bez dostojanstvene mogućnosti za normalno stanovanje, čovjek nije ekonomski slobodan. A kad nije ekonomski slobodan, on je rob krupnog kapitala. On ne pripada društvu. Što je problem koji se pokazuje sad u Hrvatskoj, koji će, nažalost, zbog nečinjenja vlade Andreja Plenkovića, sve više i više dovoditi do segregacije društva. Profitne marže. Usporedite službene podatke. U Hrvatskoj su najveće profitne marže u Europskoj uniji. Neopravdane i neopravdano se zapravo bogate trgovci, špekulanti i inflacijski profiteri. Što mi predlažemo? Predlažemo redefiniranje takozvanog poreza na ekstra profit, gdje ćemo toljagom opaliti one koji zarađuju na prekomjernom granatiranju građana Republike Hrvatske na visokim maržama. Ali ne, kolegice i kolege, ne proizvođače, ne one koji proizvode, njih treba osloboditi kroz izmjene dopune ili zapravo kroz novi porez na reinvestiranu dobit, dakle, se njima omogućuje da oni zapravo investiraju dalje, da zapošljavaju ljude, da stvaraju bolje proizvode, da odgovore na onaj klasičan hrvatski problem, a to je konkurentnost, dakle da stvore bolji proizvod koji je skuplji, koji ima višu dodanu vrijednost, ali one koje zarađuju na trgovini, dakle njih treba openaliti. I treća mjera koja je sustavna dugoročna, ono što SDP već priča, da tako kažemo, zadnjih godinu dana, jačati Agencije za zaštitu tržišnog nadmetanja, jačati na taj način da zapravo i ona sama može i penalizirati i zapravo provoditi penalizaciju. Bez jake Agencije za zaštitu tržišnog nadmetanja, dakle, ostaćemo i dalje raj za one koji zarađuju na najranjivijim društvenim skupinama. Hvala.